N1 otkriva što se događa u pozadini pripreme još jednog zakonskog rješenja, četvrtog po redu verzije nacrta zakona kojim bi se trebalo riješiti pitanje povrata vlasništva i zaštićenih najmoprimaca. Najava je bila da će se zakon uputiti u saborsku proceduru u prosincu. A što se događa u međuvremenu, razgovaramo u studiju Novog dana sa Gordanom Vojković, predsjednicom Hrvatskog saveza stanara. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan i vam svako dobro. Dakle, da prije svega da pojasnimo. Aktualni ministar Bačić najavio je da se priprema konačna verzija zakona, iznio je i neke detalje koji bi trebali biti dio tog zakona, najavio zakonsku proceduru, no u ovom trenutku sve je ostalo samo na prijedlogu. Dio ste radne skupine koja se trebala sastati i razgovarati kao o zakonu. Kao zainteresirana javnosti. Zašto se do ovog trenutka nije razgovaralo na razini radne skupine o novom prijedlogu zakona? Mi smo imali 3 sastanka. Prvi je sastanak bio 13.6., drugi 27. i poslije toga smo imali 14.9. Kao zainteresirana javnost bio je iz jedne od udruga stanara odvjetnik koji je onda sublimirao sve naše prigovore koje smo javno iznosili. Ali da naglasim, niti iza prvog sastanka, niti iza drugog sastanka, niti iza trećeg sastanka nije bio napisan zapisnik. Zašto? Volja i samovolja tadašnjeg gospodina, još uvijek predsjednika stručne radne skupine, gospodina Tomislava Jukića. On je davao nekoliko prigovora da to nije potrebno, da to nema potrebe pisati, da to nije sud, da se daje s njima zapisnici. Gospodin nikad nije očito bio na sudu jer zapisnici se na sudu ne snimaju, nego postoji daktilografkinja. Gospodin Bačić u glavi 4 je posebno naglasio kada se osnivalo 19.5. stručna radna skupina u glavi 4 da se mora voditi snimani zapisnik kako bi mogli u roku 14 dana dobiti snimljeni zapisnik gdje je onda svačija riječ snimljena i ljudi se mogu fokusirati na davanje prijedloga, prigovora na određeni zakon. Dakle, 3 sastanka su održana, s njih nema službenog zapisnika. Zašto se nije održao ni jedan danji sastanak? Ja sam prvi zapisnik rekla gdje su mi stavljene riječi koje ja nisam rekla. Jer ja sam imala napisano specifikaciju šta je bitno, a to preneseno je od gospođe koja je ručno vodila svoje zapise. To je autorski rad nečiji. To nije snimljeni naš materijal. Jer onda bi znali koji smo članak pozvali, na što smo se pozvali, opravdati taj članak i na kraju predočiti zašto se pogriješilo da nam nije dozvoljen otkup stanova od 13. lipnja 1991. kada smo bili jednaki, neko nas je u tom zakonu, kad privatnog vlasništva više nije bilo, i neko nas je odjedanput pretvorio i zato se sad ganja. Oni su napravili fatalnu grešku. Jer je gospodin Bačić 6.6. ove godine bio pozvan na razgovor u Strasbourg kod gospođe Karla Ove, koja je s njim obavila šta je potrebno poštivati u primjeni presude Statileo. I tada, zato se i zove ova peta verzija, četvrta verzija, odnosno svaka isti naziv ima, prijedlog i izvršenje presude Europskog suda. Da podsjetimo, cijeli zakon se priprema zbog presude Europskog suda za ljudska prava i odluke Hrvatskog ustavnog suda. Dakle, to je obaveza vlade da taj problem riješi sa okvirom, odnosno države, zašto tog okvira i pravnog zakona još uvijek nema? Do 13.6. u eteru se pojavljivao gospodin Bačić da se treba ta agonija koja traje 30 godina riješiti. To ste sve čuli. Međutim, nakon ove prve verzije, odjedanput se stvar okreće
na glavačke. Mi stalno šaljemo nakon svakog sastanka pisane prigovore, prijedloge i što bi trebali odraditi. Na sljedećem sastanku bi o tome još debatirali i raspravljali. Ništa od zainteresirane javnosti nije bilo. Tu moram napomenuti da u tim stanovima koji nisu dobili pravo otkupa, žive i manjinci. Dakle, i Srbi, i Makedonci, i Slovenci, koji isto su derogirani kao i mi. A imali smo pravo da otkupimo stanove nakon Ustava koji je donesen 26.12.74. gdje je tada Zakon o stambenim odnosima dodan ispravak. Gospođo Vojković, ako je aktualni ministar Branko Bačić obećao da će ovaj problem biti riješen, najavio je to u svojim javnim istupima, zašto sada ponovo govorimo o situaciji u kojoj zakonskog prijedloga nema i radne skupine se nije sastala? Pa prvo, radna skupina se nije sastala jer ovaj četvrti prijedlog zakona je pušten u javno savjetovanje bez da se nas pozvalo da damo primjedbe, prijedloge i svoje mišljenje. I ostali smo svi šokirani koliko god nas je, jer pa čak i vlasnici sami koji su imali pravo davati prijedloge nisu se očitovali. Dakle, ni jedna ni druga strana. Ni jedna ni druga. Ali u toku rasprava je bilo rečeno ko je vama dao stan, zašto potražujete. Oni su kupili od koga? Od nekadašnjeg izvornog vlasnika koji nije mogao samo prodati stan, a da ne dobije tada u momentu prodaje poslije 47. od državnog tijela uprave ne dobije rješenje da može prodati i kome prodaje i odobre takvo rješenje. Takva rješenja ne postoje. Ni u jednom od ovih vlasnika koji se pojavljuju, oni su izgubili na svim sudovima domicilnim do Ustavnog suda, jer treba naglasiti da smo mi bili društveno uređena država, socijalistička Jugoslavija. Za razliku od cijelog ostalog istočnog bloka, oni su bili državno uređenje. Vratimo se još jednom na ovaj problem koji je očito velik i za koji se tražilo rješenje. Zakon, između ostalog, barem u onom dijelu koje je poznato ili prijedlog zakona, predviđa da se od 1.1.2025. plaća takozvana tržišna stanarina, a da se zaštićenim najmoprimcima zapravo omogući da imaju zamjenski stan, pa je onda i najavljena gradnja stanova. Prema procjenama riječ je o nekih 100 milijuna eura. Imate li vi uopće bilo kakvu ideju kako bi na kraju to rješenje trebalo izgledati i što ono predviđa? Po presudi Statileo i uputama Statileo, sutkinja iz Monaka koja je bila, je se izuzela gospođa Ksenija Turković koja je tada bila radno aktivna. Dogodilo se to da je ona rekla, pošto je 2014. gospođa Omejac bila pozvana od predsjednika Evropskog suda za ljudska prava, koji je htio zaštititi taj sud, jer je dolazilo dnevno po 2000 pošaljaka gdje ljudi traže svoja prava. I putem vladavine prava, evropske stečevine prava, pozivali su se na konvenciju o temeljnim ljudskim pravima, ali Hrvatska država to nije poštivala. I što se dogodi? Dajte nam, molim vas, gospođo Omejac, recite šta bi vas zadovoljilo da se više ne pojavljuje ovakav broj prigovora.